Dobar vam večer, počinje Dnevnik Vinkovačke televizije. Evo što izdvajamo. U Vođincima svečano otkriven spomenik svim za Hrvatsku poginulim mještanima. Sindikat hrvatskih seljaka nezadovoljan odnosom resornog ministarstva. Ne ispunili njihove zahtjeve do 15. srpnja, seljaci najavljuju ponovno prosvjede. Olimpijski festival dječjih vrtića okupio 400-tinjak mališana iz 17 vrtića Vukovarsko-srijemske županije. Natjecali se u 5 disciplina. U spomen na sve Vođinčane poginule za Hrvatsku, u središtu Vođinaca otkriven je spomenik. Izrađen je u slavonskom motivu na temu Slavonka s otarkom, prema idejnom rješenju poznatog vinkovačkog umjetnika Ivana Križanca. Prikazuje Slavonku u narodnoj nošnji s otarkom u ruci, koja čeka svog muža, dečka, sina, koji neće nikada doći jer je dao život za Hrvatsku. Malo tko je ostao ravnodušan, vidjevši Marušu Čurović i Lucu Jonjić, majke dvojice poginulih Vođinčana u Domovinskom ratu. U spomenik su stajale ponosne i gorde, ali tužne. Uvijek jednako. Nema to da prođeš, to da zaboraviš, to nikad sam zaboravlja. To je tako došlo i to je tako ostano odbite i nema više ono, ja sam ja, nego samo suza na očima i tako je. Na temu Slavonka s otarkom izrađen je spomenik postavljen u središtu Vođinaca, a prema idejnom rješenju poznatoga vinkovačkog umjetnika Ivana Križanca. Prikazuje Slavonku u narodnoj nošnji s otarkom u ruci, koja čeka svoga muža, dečka, sina, koji neće nikada doći. Podignut je u spomen na više od 100 poginulih Vođinčana. Upravo danas smo dočekali taj moment da otvorimo spomenik za sve poginule Vođinčane za Hrvatsku. To znači da se dotičemo i poginulih u Domovinskom ratu, a i prijašnjih vremena, recimo iz Drugog svjetskog rata, jako puno je mladih poginulo. I upravo ovaj spomenik objediniti, dignut za sve Vođinčane poginule za Hrvatsku. Mnogi Vođinčani nazočili su otkrivanju spomenika, zadovoljni što su dočekali i taj dan. Izgradnja i opremanje spomenika financirana je iz proračuna općine. U njegovu izgradnju i postavljanje utrošeno je oko 150.000 kuna. Kad smo već kod kuna, koliko je poticaja i kome je isplaćeno? Još uvijek je pitanje svih pitanja u odnosima seljaka i resornog ministarstva. Upravo nezadovoljni odnosom Ministarstva poljoprivrede prema njima, a prije svega zbog neisplate potpora u poljoprivredi, Sindikat hrvatskih seljaka održao je u Retkovcima konferenciju za novinare. Evo što su s nje poručili. Prema riječima predsjednika Sindikata hrvatskih seljaka Tomislava Pokrovca, oko 20.000 obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava nije dobilo potpore. Veliki ih dobivaju, a mali ne, ustvrdio je. Na takav način, tvrdi Pokrovac, seljaci se degradiraju i raslojavaju. Počela se širiti neka fama i priča da navodno ko je dužan poreznoj upravi, ko ima duga, neće dobiti potpore. Mogu vam reći da to nije istina, da je to jedna laž, jer jednostavno nitko nema pravo zaustaviti potpore koje su regulirane zakonom Republike Hrvatske. Resorno ministarstvo i vladi Republike Hrvatske Pokrovac je poručio da se sa seljacima i hrvatskom poljoprivredom više ne kockaju. Jer kada pogledamo na ovakav način, dolazimo u situaciju da hrvatska poljoprivreda pada još više na koljena. I mislim da hrvatska vlada treba se orijentirati izvozno, a ne uvozno. Jer na ovakav način domaća proizvodnja se uništava, a uvoz iz dana u dan je sve veći. Imamo preko 100.000 obiteljskih gospodarstava. Što će se dogoditi ukoliko ne budemo mogli živjeti od poljoprivrede? Gdje će svi ti ljudi, zapitao se Pokrovac, zatraživši od resornog ministarstva i vlade da u idućih par dana isplate potpore, ali i sve za ostatke. U protivnom, neće mirovati. Da ćemo evo ovim putem rok najkasnije do 15.7. ukoliko se ne budu razumili, nažalost, mi ćemo morati prioniti onima najgorim metodama, a to je sa prosvjedima. U nastavku o stranačkim aktivnostima, i to iz susjedne Osječko-baranjske županije, velik broj čelnika gradskih i općinskih odbora Hrvatske demokratske zajednice s područja ove županije danas se na konferenciji za novinare izjasnio kako je vrijeme da stranka napravi zaokret i povratak istinskim vrijednostima HDZ-a. Kako bi se to ispunilo, potrebno je da na čelo stranke stane Tomislav Karamarko.
predsjednici 7 gradskih, odnosno općinskih odbora, predsjednik županijske mladeži te potpredsjednici gradskih odbora Valpova i Osijeka čvrsto su stali za kandidature Tomislava Karamarka. Uvjeren sam da samo gospodin Karamarko može pokrenuti nužne promjene u Hrvatskoj demokratskoj zajednici i vratiti stranku hrvatskim demokršćanskim vrijednostima koje zagovaramo. Ovom prigodom Lagator je napravio otklon od predsjednika gradskog odbora Josipa Salapića, koji je tvrdio kako ovaj odbor čvrsto stoji uz kandidaturu Jadranke Kosor. Jednoglasne potpore bivšem ministru unutarnjih poslova stigle su ispred gradskih odbora Đakova, Donjeg Miholjca te Našica. Smatramo da gospodin Karamarko upravo ta osoba koja će biti taj koji će ponovo osnažiti Hrvatsku demokratsku zajednicu, a da je ovo najbolji način da ne samo donesemo zajednički stav, nego da ga i aktivno promoviramo zajedno i damo i drugima na znanje kakav je naš stav. Iako je do sada i mladež označavana kao čvrst oslonac aktualnoj predsjednici, najveća županijska podružnica mladeži HDZ-a, odnosno njezin predsjednik Goran Soldo, naklonjeni su također Karamarku. Mladež Hrvatske demokratske zajednice i mladi općenito ne smiju ostati po strani, da jednostavno taj entuzijazam novih znanja, energije, spoznaja, ta stručnost, ta sposobnost se ne smije više držati po strani. Ispred baranjskih odbora svoju osobnu, ali i potporu izaslanika dali su i načelnici Darde i Draža, Anto Vukoje i Stjepan Šašlin, kao i prvi čovjek belomanastirskog HDZ-a. Nama treba novo lice, nama treba čovjek koji će povesti stranku prema pobjedi. U jednakom smjeru razmišlja i Antunovački HDZ te potpredsjednik Valpovačkog HDZ-a Goran Ivanović, koji poput Lagatora smatra da je demokratsko pravo svakog izaslanika da sam izabere svog favorita za predsjednika stranke. Ovo je povijesni trenutak, ovi ljudi koji su se ovdje odlučili svoju podršku dati za Tomislava Karamarka, mislim da neće zbog toga biti šikanirani ili bilo što drugo da im se moglo dogoditi. HDZ je ušao u demokratske procese. Ovim javnim izjašnjavanjem došlo je zasigurno do velikog preokreta među izaslanicima HDZ-a iz Osječko-baranjske županije, s obzirom kako su već mjesecima označavani kao sigurni glasači aktualne predsjednice stranke Jadranke Kosor. U obilježavanje Europskog tjedna u Vukovarsko-srijemskoj županiji uključili su se i srednjoškolci, učenici ekonomske i trgovačke škole Ivana Domca u Vinkovcima, a u okviru projekta Cross Start sudjelovali su u debati za i protiv Europske unije. Osim 18 učenika koji su imali prigodu pokazati svoje znanje i stav o ulasku Hrvatske u Europu, debati su nazočili i organizatori, predstavnici Upravnog odjela za međunarodnu suradnju i regionalni razvoj Vukovarsko-srijemske županije, Agencija za razvoj Hrast. Kao što se moglo i očekivati, među učenicima ima i onih koji su protiv, ali i onih koji su za ulazak u EU, a svoj su stav obrazložili. Nakon što je obilježavanje Europskog tjedna započelo s aktivnostima za mlade, u tom se smjeru i nastavilo. Nakon jučerašnjeg kviza znanja za srednjoškolce u Europskoj uniji i onome što nosi Hrvatskoj, danas je održana debata za i protiv ulaska. Uključeno je bilo 18 učenika Vinkovačke ekonomske škole, svih dobnih skupina. Ivan, učenik 4. razreda, protivi se ulasku Hrvatske u Europsku uniju. Mislim da hrvatsko gospodarstvo nema šta tražiti na tržištu Europske unije, da će nas pojesti veliki igrač. Nikad neće promijeniti moje mišljenje ništa. U kampanji o ulasku Hrvatske u Uniju prikazane su isključivo pozitivne strane ulaska, dok su negativne prešućene, smatra Ivan. Ivona iz afirmacijske grupe smatra da će ulazak mladima donijeti puno toga dobroga. Zato što nam Europa može omogućiti bolje školovanje i bolje možda pogled na budućnost. Mladi su se većinom o ulasku Hrvatske informirali putem medija, posebice interneta. Čitao sam dosta na internetu i tako sam se odlučio protiv Europe. Preko medija možemo dosta naučiti, a u školi tu i tamo. Ja kao predmetna nastavnica iz pravne skupine predmeta nastavim što više učenike educirati o Europskoj uniji, jer osobno smatram da za naše mlade je budućnost ulazak Republike Hrvatske u Europsku uniju. Smatram da će oni profitirati na svim mogućim poljima.
Vidljivo je da ima učenika koji su više informirani i koji se sami žele educirati putem medija, a takvi najčešće i jesu za ulazak u Uniju, smatra profesorica Abramović. Vjeruje da bi skeptični promijenili mišljenje ukoliko bi se više informirali, a upravo informiranje bilo jedno od glavnih ciljeva debate, koja je, osim što je jedna od aktivnosti obilježavanja Europskog tjedna, dio projekta Cross Start, koje je Vukovarsko-srijemska županija jedna od partnera. Sam projekt provodi 14 partnera na području 5 slavonskih županija, tako da se nadamo da će kroz ovaj projekt se što veći broj građana, odnosno građanke u tih 5 slavonskih županija senzibilizirati. Iznimno je važno da se stav hrvatske javnosti o Europskoj uniji pristupanju temelji na dobrom poznavanju i potpunom razumijevanju činjenica, kažu organizatori. Cilj kroz starta je što kvalitetnije informirati građane Slavonije, posebno poljoprivrednike, poduzetnike i mlade, te ih uključiti u aktivnu raspravu o raznim aspektima pristupanja članstvu, kao što je bila i ova debata. A osim raspravljačkih sposobnosti, srednjoškolci su pokazali one literarne i pjesničke, pa su učenice izvele pjesmu i literarni rad koji su osvojili nagrade u okviru projekta Europa u školi. Aktivnosti povodom Europskog tjedna nastavljaju se sutra, pa će u 5 gradova Vukovarsko-srijemske županije u pješačkim zonama biti organizirani EU infoštandovi. A svoj štand je u Vukovaru danas opremio i tamošnji radio. Povodom Dana grada Vukovara, ali i Svjetskog dana slobode medija, Hrvatski radio Vukovar danas je realizirao emisiju 107.2 na Trgu Republike Hrvatske. Kako je to izgledalo, provjerila je i naša ekipa. Zabavno glazbeni program uz blagu dozu ozbiljnih tema, djelatnici Hrvatskog radija Vukovar priuštili su svojim slušateljima gotovo kao svakoga dana, osim što su današnji program proizveli ispod, na sreću, vedrog neba. U sklopu obilježavanja Dana grada Vukovara, evo, odlučili smo ovako izaći malo van među građane i pokazati im na koji način se novinarska djelatnost uopće obavlja. Spoj ugodnog s korisnim rezultirao je i okruglim stolom na kojem su urednici i novinari s ovog područja pobliže upoznali vukovarske slušatelje s problemima s kojima se ova struka svakodnevno susreće. Dan s Hrvatskim radio Vukovarom, osim što je upotpunjen razgovorom s medijima, ali i predstavnicima gradske vlasti, začinjen je bio i sa živom glazbom te drugim zabavnim sadržajima, koji su se za mnoge stanovnike ovoga grada u konačnici pokazali i edukativnima. Mi smo onako skromno, koliko smo bili u mogućnosti, njih nagradili i iznenadili ih nekakvim pitanjima, ne znam, tipa koliko u Vukovaru ima mostova koji prelaze preko Vuke, pa su se mnogi iznenadili kada su čuli točan broj tih mostova i tako. To je nešto novo, mi moramo pratiti ne samo u tehnološkom smislu novosti u svijetu medija, u djelatnosti medija, nego i ovako jedan kontakt sa našim slušateljima održavati. Upravo u tom smjeru ide i iduća aktivnost koju ova kuća organizira u drugoj polovici svibnja zajedno s gradskom knjižnicom, a riječ je o sajmu knjiga kroz koji će se ove dvije gradske ustanove dodatno staviti građanima na raspolaganje. A veselo je danas bilo na stadionu HNK Cibalije gdje se okupilo 400-tinjak mališana, polaznika 17 dječjih vrtića iz cijele županije. Najviše ih je bilo iz Vinkovaca, a u olimpijskom duhu, jer riječ je o olimpijskom festivalu dječjih vrtića, natjecali su se u 5 sportskih disciplina. Kao i svaka prava olimpijada, tako je i ova započela svečanim mimohodom koji su predvodile vinkovačke mažoretkinje i cheerleadersice. Atletskom stazom stadiona Cibalije nakon njih prodefilirali su mladi sportaši, njih 480 iz Ivankova, Starih Mikanovaca, Iloka, Nuštra, Privlake, Županje i Vinkovaca. Nakon što su predstavnici svih dječjih vrtića pronijeli baklju stadionom, paljenjem olimpijskog plamena i podizanjem stijega, označen je početak ovogodišnjeg olimpijskog festivala vrtića. Olimpijsku zakletvu izgovorila je Nea Slišković iz dječjeg vrtića Trnoružica. U ime svih natjecatelja obećavam da ćemo sudjelovati na olimpijskom festivalu na način da ćemo poštovati i slijediti pravila pod kojima se održava, da ćemo se posvetiti športu u istinskom športskom duhu za slavu športa i na čast naših ekipa. A vrtiško natjecanje prigodnim je riječima otvorio vinkovački gradonačelnik Mladen Karlić. Počinjemo ih zapravo učiti da se bave sportom, da se druže, da imaju sport, da se bave sportovima
koji su znači zajednički, gdje treba timski raditi, evo, tako da je to način zapravo da ih se uvodi jedan kasniji život i da znaju zapravo da sama osoba ne može puno napraviti, ali da u timu uvijek može napraviti puno više. Županijski savez športova Vukovarsko-srijemske županije i zajednica športskih udruga grada Vinkovaca organizatori su ovog natjecanja u kojem je najvažnije sudjelovati, a ne pobijediti. Ovo je jedno u nizu natjecanja koje mi kao Školski sportski savez, sad pričam kao član tajnik Školskog sportskog saveza zajedno sa zajednicom sportova grada Vinkovaca. Ovo je zajednički treće natjecanje županijsko vrtića, prije toga su oni imali gradska natjecanja. Međutim, mi smo uključeni paralelno u sustav natjecanja konkretno školskog sporta. Županija je ove godine organizirala školska sportska natjecanja sa 5000 djece na svim nivoima. Nakon svečanosti otvaranja, djeca su se rasporedila po sportskim borilištima. Mališani su se natjecali u malom nogometu, bacanju loptice, trčanju na 25 metara, štafeti 4 x 25 metara i skoku u dalj. A šta ti igraš ovdje? Nogomet. Jeste se pripremali, ili igraš nogomet ili braniš? Branim. Ti braniš. Jeste se pripremali, šta jeste trenirali? Da. Jeste najbolji? Ne znam, možda će nas neki pobijediti, a možda ne. Koji sport ćeš ti raditi? Nogomet. Jesi ti nogometaš ili braniš? Nogometaš. A znaš kako se ovo natjecanje zove? Di si ti? Na olimpijadi. I šta igraš ti tu? Nogomet. I ti igraš nogomet, a šta je, ali igraš, jesi nogometaš ili braniš? Branim. I ti braniš. Jeste vi sad najbolji, hoćete sve pobijediti? Da. Šta ćeš ti igrati? Trčanje. Ti ćeš trčati. Jesi ti najbrže u vrtiću? Da. U svoj vrtiću, hoćeš tu biti najbrže? Nemam pojma. Rezultat je, kako smo već rekli, bio u drugom planu, a kroz natjecanja su, kako doznajemo od organizatora festivala, djeca u najranijoj dobi doznali nešto više o fair playu i timskom radu, a uz to dobro su se i zabavili. Dobru zabavu nudimo vam i mi večeras uz željoteku i zato pripremite svoje glazbene želje. Jasenka i Josip vas očekuju odmah nakon sportskih minuta, izvješća o vremenu i naravno rubrike Flegmatično. Ostanite stoga s nama i dalje. Od redakcije informativnog programa za večeras toliko. Lijep pozdrav. Poljoprivrednici, odabirom mehanizacije iz naše ponude otvarate sebi mogućnost uspješnije proizvodnje, kvalitetnih, bogatih uroda te učinkovit završetak svih vaših radova. Gdje se dobro osjećaš, gdje je sve po tvom, dobro došli, ovo je naš dom. Regal Pako 799 kuna, garnitura kutna Gracija 2269, stolica Debi 199, stol Holi Visoki Sjaj 1336 kuna. Naš dom u Vinkovcima Bana Jelačića 65 i Josipa Lovratića 3 i u Vukovaru Priljavo 203L. Više na nas-dom.hr. Dobro došli, ovo je naš dom. Novi Kia Rio s potrošnjom od 3,2 litre i nenadmašnim sedmogodišnjim jamstvom. Divljenje zajamčeno. Kia, najviše za vaš novac. Jednom davno imovinu smo uvijek morali držati na oku. Srećom, danas imamo HPB domaći tekući račun. Pouzdajte se u našu nenadmašnu dostupnost. Potražite nas u našim poslovnicama, na bankomatima i u svim uredima Hrvatske pošte. HPB.
Malo nogometaši Ivankova osigurali su nastup u kvalifikacijama za popunu prve lige. U posljednjem susretu drugoligaškog natjecanja Istoka, Ivankovo je pred svojim gledateljima remiziralo u susretu s malonogometašima Osijeka 0-31, no to je domaćim igračima bilo dovoljno za osvajanje prvog mjesta i ulazak u kvalifikacije. Ogled je završio rezultatom 6-6, iako su izabranici trenera Ivana Koštića na početku drugog poluvremena imali vodstvo 4-1. Teška utakmica, vodili smo 4-1, 6-4, na kraju 6-6 i presretni sa 6-6. Nemate šta zamjeriti svojim igračima? Nemam ni igračima, to je taka utakmica, puna naboja, puna nervoze. Kad si nervozan, onda dobro ne pratiš obran i sve je to sastavni dio ovog sporta gdje moraš biti jako brz i jako brzo razmišljati, jer čim malo koncentracija padne, odmah dobivaš zgoditak. Najučinkovitiji u redovima Ivankova u posljednjem prvenstvenom susretu bio je Domagoj Čuk s 5 postignutih golova. Nije pobjeda, ali ovaj remi je ravan pobjedi, teška utakmica ovdje. Bome je da nama je bio dosta remi. Ovo utakmicu smo i ostvarili i to nam je bilo dovoljan cilj da dalje za kvalifikacije za prvu ligu. Teška je i cijela sezona do samog kraja neizvjesna, svi ste bili izjednačeni. Točno to, da. Od prvog do petog mjesta svi smo bili na 2, 3, 4 boda, zavisi kako i svaka utakmica je značila nešto, ko će biti prvi, ko će biti treći, četvrti i tako dalje. Na memorijalnom turniru Bljesak 1995. održanom u Novskoj, najuspješniji su bili članovi Vinkovačkog Sajnamija. U konkurenciji 33 kluba s nešto manje od 300 boraca, Sajnamijevci su sa 29 odličja, 8 zlatnih, 9 srebrnih i 12 brončanih, osvojili pehar za prvo mjesto u ekipnoj konkurenciji. Uz to, Silvija Šarić proglašena je najboljom mlađom kadetkinjom, a Ivona Lukić najboljom juniorkom turnira. Uspješni su bili i mladi članovi tekvando kluba Vinkovci sa 9 odličja, a svoju 6. medalju od početka kalendarske godine osvojio je Leon Šijaković. Pobjedio sam 3 ili 4 borbe, bilo je dobro, zabavio sam se i još sam tamo i osvojio sam medalju. Jesi se nadao zlato? Pa nisam, bar sam se nadao 3. mjesto. Košarkaški klub Borovo domaćin je prvog turnira za dječake, odnosno igrače rođene 2000. i 2001. godine. Jednodnevno natjecanje će okupiti mlade košarkaše Županje, Belišća, Vinkovaca, Vukovara, Iloka i domaćeg Borova. Utakmice će se odigravati u velikoj i maloj sportskoj dvorani u Borovu naselju, a prvi ogledi započet će sutra u 9 sati. Vremensku prognozu sponzorira Kreditna unija Jamstvo.